odmah idemo do Ilidže, ponovo do naše sarajevske reporterske ekipe, gdje su juče počeli radovi na raskrsnici puta M17 sa Lužanskim poljem i 4. viteške brigade, gdje će se graditi kružni tok o radovima i investicijama. U nastavku će kolega Nedim Puriš. Nedime. Juče su počeli radovi na spoju ovog magistralnog puta M17 sa Lužanskim poljem i sa 4. viteškom brigadom ulicom na Ilidži. Iza mojih leđa već sam mogao vidjeti neke mašine koje su tu, tako da će se graditi kružna raskrsnica kako bi se olakšala sama prohodnost saobraćaja, ali s druge strane i sigurnost u saobraćaju. Ovo je veliki projekat za Ilidžu, a u nastavku više o tome ćemo sa Mehom Detlićem iz službe za komunalne poslove, infrastrukturu, inače inženjerom saobraćaja. Želim vam dobro jutro. Kao što rekao, kružni tok se gradi. Juče su mašine na teren izašle i ovoga jutra vidimo da se tu zaista intenzivno radi na pripremi terena. Koliko će ovaj projekat kružnog toka za Ilidžu itekako značiti kad govorimo o rasterećenju saobraćaja i njegove sigurnosti? Dobro jutro prije svega vama, svima u studiju režiji, kao i gledalacima koji nas prate putem malih ekrana. Pa vidite ovako, mi kroz svoje redovne poslovne aktivnosti nastojimo uvijek da identifikujemo određene probleme na rasama i saobraćajnicama. Već dugi niz godina posmatramo ovu raskrsnicu i na njoj smo ustanovili dva problema. To je dakle smanjen protok u vršnim terminima i dosta nizak nivo sigurnosti saobraćaja, jer je nam u raskrsnici identifikovan veliki broj saobraćajnih nezgoda. U tom kontekstu uradili smo elaborat opravdanosti rekonstrukcije ove četvorokrake raskrsnice u raskrsnicu sa kružnim tokom saobraćaja, kojom prilikom su uzeti u obzir svi relevantni parametre. Zaključak tog elaborata bio da je izgradnja ove kružne raskrsnice opravdana. Ovdje su, koliko se može vidjeti, tri trake. Sada je ta raskrsnica semaforizirana. Imamo krak prema Lužanskom polju i prema samom centru Ilidže. Također bitno je reći da je ovo magistralni put. Jesu li sve saglasnosti pribavljene i ko su još investitori u ovom kompletnom projektu, koji je izvođač radova? Naravno da jesu. Općina Ilidža je bila, da kažem, nosilac ovog projekta. Ishodali smo urbanističku saglasnost, saglasnosti svih komunalnih preduzeća, javnog preduzeća Ceste Federacije kao upravitelja magistralne ceste i na posljedku smo dobili odobrenje za građenje, koje je bilo praktično preduslov da možemo raspisati javnu nabavku za izbor izvođača radova. Poznato da je investicija gotovo 1.200.000 za ovaj kružni tok. Imamo li neke rokove? Što se tiče investicije, postoje tri investitora, dakle Ceste Federacije koje učestvuju sa 600.000 konvertibilnih maraka, Direkcija za puteve kantona Sarajeva koja učestvuje sa 300.000 konvertibilnih maraka i općina Ilidža, dakle ostatak, cirka nekih 300.000 konvertibilnih maraka. Što se tiče roka izvođenja radova, on je 3 mjeseca, ali se nadamo ako ne bude nekih značajnih problema da ćemo radove završiti i dosta ranije. Posluži ovom lijepo vreme. S druge strane, ovo nije jedini projekat kapitalnih investiranja u cestovnu infrastrukturu na području opštine Ilidža. Intenzivno se radilo nekoliko mjesnih zajednica. Čini mi se tu su i Blažu, i Osijek, i Rakovica. Neke ceste su dobile potpuno novi asfalt, a radilo se i na toj komunalnoj infrastrukturi. Koje su to lokacije obuhvaćene još radovima na području opštine Ilidža i što se konkretno radi u tom slučaju? Vidite ovako, što se tiče unapređenja stanja lokalnih cesta, mi u budžetu općine Ilidža za ovu namenu imamo negdje oko 6.277.000 maraka. U toku su priprema za rebalans budžeta gdje nastavimo taj iznos još podići. U prethodnom periodu iskoristili smo ovo lijepo vrijeme i završili smo radove na 11 saobraćajnica na području općine Ilidža koje su potpuno sanirane, odnosno rekonstruisane. Trenutno izvodimo radove na sanaciji ulici Ilirska poslije izgradnje oborinske i fekalne kanalizacione mreže, čija vrijednost radova je 950.000 konvertibilnih maraka. Do kraja godine planiramo da izvršimo sanaciju i rekonstrukciju 42 lokalne saobraćajnice koje su predviđene planom i programom rekonstrukcije izgradnje lokalnih saobraćajnica na području općine Ilidža. Pored toga imamo jedan program gdje se vrši asfaltiranje saobraćajnica uz učešće građana, kojom prilikom građani finansiraju sa 30%, a općina Ilidža sa 70%. U prosjeku taj broj saobraćajnica bude godišnje negdje oko 30. također bitno napomenuti ta koordinacija sa drugim preduzećima, prije svega sa nivoima vlasti. Ratni put se radi na Igmanu, tu je u saradnji sa kantonom Sarajevo. Također, kakva je situacija sa još jednim važnim projektom kad govorimo o istočnoj traci za naselje Blažu i Otes? Da li su ti radovi pri kraju? Što se tiče saradnje sa višim nivoima vlasti, zaista ona je jako dobra. Evo u ovim momentima sa direkcijom za puteve kantona Sarajevo vršimo dakle realizaciju radova na ratnom putu Igman. Vrše se radovi na izgradnji 13 tracezale u mjesnoj zajednici Stup, na izgradnji uključne trake u naselju Osijek. Pored toga planirane su dakle radovi na izgradnji nove ulice Osijek, također u mjesnoj zajednici Osijek, kao i sanaciji glavne saobraćajnice kroz naselje Osijek. Kako se ulaže u biciklističku infrastrukturu za pješačke staze, parking mjesta? Naravno da se ulaže. Mi u toku ove godine pripremamo dokumentaciju za povezivanje samog centra Ilidže sa gradom, tačije do mjesta Dragimnjesti, dalje do naselja Neđarči. Do sad smo radili idejni projekat, izrada glavnog projekta je u toku, rješavanje imovinskih pravnih odnosa također. Pored toga, dakle, u planu je izgradnje biciklističke staze Ilidža Vrelo Bosne. I ono što bi još spomenuo jeste jako bitan projekat, to je izgradnja pješačke staze koja se sastoji od dvije dionice. Prva dionica upravo polazi od mjesta ove kružne raskrsnice do samog skretanja za Rinski most, a druga dionica polazi od drugog skretanja za Rinski most do skretanja za naselje Vrelo Bosne. Što se tiče parking mjesta, mi kontinuirano ulažemo u saobraćajnom mirovanju. Prošle godine smo izvršili izgradnju određenih parking prostora, kao i svrstavanje parking mjesta na postojećim parkinzima i jednosmjernim ulicama. Ove godine, ako Bog da, imamo u planu da izvršimo izgradnju parking prostora u ulici Rejsa Fendi Ađunjerovića u naselju Hrastica sa otprilike nekih 60 parking mjesta. Sa je s ulicom Rustem-pašina, kada smo prije 2 godine razgovarali, bila je ta inicijativa da se zapravo centar Ilidže preuredi u centralnu pješačku zonu. Hoće li zapravo centar Ilidže jednom postati ta centralna pješačka zona sa pješačkim stazama, biciklističkim stazama kroz ulicu Rustem-pašina? Što se tiče Rustem-pašine i pretvaranja u pješačku zonu, na tom projektu se radi kontinuirano. Prije nego što praktično, da kažem, krenemo u građevinske radove za tu namjenu, moramo prije toga stvoriti određene uslove za bolje saobraćajno povezivanje određenih naselja, odnosno da izmjestimo saobraćaj koji se trenutno odvija preko ulice Rustem-pašina. Svakako da su te aktivnosti u toku. Evo, spomenut ću samo neke stvari, dakle, u pitanju su 2 kružna toka, isto na ovoj magistralnoj cesti, za čije projektovanje su već pokrenuli dakle javnu nabavku, tako da ako Bog da u neko skorije vrijeme kada riješimo sve te neke stvari, moćemo pristupiti radovima i na pretvaranju Rustem-pašine u pješačku zonu. Hvala vam lijepo. Hvala vam. Evo, toliko o komunalnim temama, odnosno cestovnoj putnoj infrastrukturi sa područja opštine Ilidža, o važnim projektima za unapređenje ove putne infrastrukture, ali pješačkih, biciklističkih staza i parking mjesta. Toliko.